Upravo ovo, jedna je od tema koja će biti posebno važna unatoč nadolazećih izbora i europskih i superizborne godine u Hrvatskoj. Zašto su informacije važne, zašto ih je važno provjeravati, zašto je važno u ovakvim pričama koje imaju utjecaj na živote ljudi imati istinite, točne i provjerene informacije. S nama je Ivan Fišer iz agencije France Press koji radi u Hrvatskoj, koji provjerava informacije, koji je ovih dana uključen u još jednu radionicu u kojem se u Hrvatskoj novinari osposobljavaju, educiraju za provjeru informacija u medijima. Gospodine Fišer, dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan. Evo, vidjeli smo ovu priču, nastojimo svakog dana pratiti ovu temu upravo iz pozicije kakvo bi novinarstvo trebalo biti, dakle imati i priču migranata, imati i priču službenih osoba, policije, a onda i politike, naravno, koja donosi zakonske odluke. Koliko su takve priče važne da bi se zapravo dala istinita, točna informacija o stvarima koje izazivaju puno emocija i na kojoj osnovi ljudi često donose odluke, pa i onda kada izlaze na biralište? Pa strašno su bitno u principu. Izrazito je bitno u ovakvim situacijama jedno objektivno, vrlo pažljivo informiranje koje uzima u obzir, znači, mogući utjecaj vijesti koja se prenosi na mišljenje ljudi. Znači, treba zadržati određenu distancu i pokazati ono što se zbiva na objektivan način. Imamo na razini cijele Europske unije, recimo, jednu povećanu količinu dezinformacija, znači, kruže vijesti, klipovi, slike koje su dosta usmjerene, znači, kako bi podigle tenzije spram migranata. Znači, šire se vijesti koje zapravo jako često su to klipovi koji uopće nemaju veze s Europskom unijom ili su snimke stare nekoliko godina, povezuju se sa aktualnim zbivanjima i pokušava se migrante prikazati kao puno nasilnim, kaotičnijim, neurednijim i opasnim hordama, koji zapravo hodaju nesmetano zemljom. Sve ovo dio je, moramo to naglasiti, jednog velikog europskog projekta koji pokušava upravo dati točno istinitu sliku informacijama, provjeriti informacije. Agencija France Press, N1 i druge znanstvene sveučilišne institucije uključene su u jedan takav projekt koji se zove EDMO. Koliko je važno zapravo u takvom projektu imati zajedno i sveučilišne institucije i znanstvenike i medije da bi imali točne i provjerene informacije u medijima? Znači, u Hrvatska je kroz svoj ADMO, Adriatic Media Observatory, u kojem se nalaze Slovenija i Hrvatska, dio te šire mreže europskih digitalnih medijskih observatorija koji su, znači, imaju jedan holistički pristup borbe protiv dezinformacija. S jedne strane imamo fact checkere, znači digitalne istražitelje koji provjeruju točnost, faktualnu točnost informacija koje se nalaze na internetu. To u Hrvatskoj radi agencija France Press, u Sloveniji to radi Oštro. Ali je jako bitno, znači, i doprijeti do šire publike. U ADMO-u to, znači, radimo kroz medijskog partnera N1. Jako je bitno, znači, i taj sustavni znanstveni pristup dezinformacijama. Nositelj programa ADMO u Hrvatskoj je sveučilište u Dubrovniku, ali s njima također surađuju i sveučilište u Zagrebu kroz Fakultet elektrotehnike i računarstva, Fakultet političkih znanosti i Filozofski fakultet, uz suradnju sa GONG-om koji je koordinator za edukacije. Znači, edukacije su još jedan ključan element borbe protiv dezinformacije. Znači, mi ako moramo ne samo educirati novinare kako da nesvjesno ne prenose dalje dezinformacije, nego moramo i naučiti javnost kako lakše prepoznati dezinformacije, kako shvatiti da se njihovim emocijama pokušava manipulirati. Kako je stanje kratko u Hrvatskoj? Vi zapravo pratite medije u Hrvatskoj, provjeravate informacije. U usporedbi sa drugima, kakvi su hrvatski mediji? Pa skoro bi mogao reći da imamo sreće. Znači, hrvatski mediji, hrvatski najveći mediji su uglavnom oprezni oko objave informacija, ali postoji jedan cijeli niz rubnih portala koji nemaju baš iste kriterije provjere svojih informacija.
postoji jedan cijeli niz portala koji preživljavaju i financiraju se isključivo time zapravo da prenose zapaljujuće dezinformacije kojima potiču ili mržnju protiv određenih skupina ili jednostavno potiču strah i paniku među ljudima. Koliko su opasne stvari, dolaze nam europski izbori, primjerice izjava jednog hrvatskog eurozastupnika Mislava Kolakušića koji je u svojem jednom od posljednjih nastupa prije nekoliko dana izjavio doslovno CNN, Reuters, AP, slične medijske fanatike treba proglasiti terorističkim organizacijama. Malo me pogodilo što nije spomenuo AFP u toj rečenici, ali to je znači dio jednog šireg narativa koji se često pojavljuje kod ekstremno desnih političara, populista, u kojima se zapravo pokušava dezavuirati provjerene kvalitetne izvore informacije. Znači mi na jednoj globalnoj, na globalnoj razini teško ćemo naći kvalitetni izvor informacija od Reutersa, AP-a i AFP-a. Znači to su tri najveće globalne novinske tvrtke prisutne u cijelom svijetu koje imaju izuzetno stroge kriterije izvještavanja. Znači, često će se dogoditi rađe neće objaviti vijest, nego da objave neprovjerenu vijest. Čak i ako im se slučajno dogodi da naprave grešku, imaju vrlo stroge procedure i pravila kako je moraju opovrgnuti, kako moraju kasnije priznati svoju pogrešku i napraviti ispravak. Znači, potpuna transparentnost. Ono što ljudi koji šire teorije zavjera i dezinformacije pokušavaju napraviti, jedan od njihovih primarnih ciljeva je urušiti povjerenje ljudi baš u takve izvore vijesti. Jer ako ne vjerujemo onima koji mogu istinski provjeriti informacije, onda nam se može prodati sve. Hvala Ivane, naravno pratit ćemo i dalje kontrolu, provjeru informacija, naravno rad, posebno ljudi koji su zaduženi za edukaciju, kao što je upravo ono što se događa u Zagrebu ovih dana. Važne su informacije, važne su vijesti, ali najvažnije je da budu točne i provjerene, stoga hvala vam što ste bili s nama. Hvala vama.